Nedavno sam uredila jedan novi stan u centru Zagreba. Dođite da vam pokažem kako izgleda. Dobrodošli u stan koji smo netom završili. Uđite. Riječ je o stanu od 127 kvadrata u kojem se nalaze 3 spavaće sobe, 2 kupaonice, gospodarski dio, terasa i dnevni prostor. Kuhinju, blagovaonicu i dnevni boravak rasporedili smo na sljedeći način. S obzirom na tlocrt, kuhinja se nalazi na dnu prostorije kod vođe. Nastavno na kuhinju nalazi se blagovaonica iz koje također postoji izlaz na lođu, pa se otvaranjem staklene stijene lako postiže dojam otvorenog prostora. Dnevni prostor vizualno je odvojen elementom u kojem se sa strane prema blagovaonici nalazi minibar, dok s druge strane funkcionira kao TV jedinica. Kada je riječ o uređenju, u cijelom ovom dijelu stana baza je svjetla, a podna obloga ujednačena. Što se pak namještaja tiče, poigrali smo se kontrastom. Veliku ulogu ima vječna crna koju jako volim koristiti jer njena dubina i jednostavnost svakom prostoru daju luksuzan dojam. Isti kontrast provukli smo kroz zidove i fronte ormara. Dijelom je riječ o zidnim oblogama na kojima se nalaze crno-bijele grafike, dok smo većim dijelom postavili tapetu s grafičkim uzorkom koja nijansama povezuje elemente u prostoru. Ovo je odličan način za razbiti monotoniju. Vrijeme je da vam pokažemo spavaće sobe. Kako bi maksimalno iskoristili prostor, osmislili smo ovaj centralni kubus koji odvaja ulazni dio, spavaći i dnevni prostor, a taj kubus ujedno služi kao garderoba. Nastavimo dalje prema spavaćim sobama. Dvije dječje sobe namijenjene su tinejdžerici i studentici, a napravljene su u skladu s njihovim željama. Obje imaju puno ormara, čije su fronte razigrane ukladama i ručkicama. U studentskoj sobi dominira veliko uzgavlje i tapeta kojim smo povezali boje u prostoru. Tinejdžerska soba razlikuje se u obliku ručkica i profilacije, no ideja je na istom tragu. Svijetao i ugodan prostor koji se lako personalizira detaljima. A sad krenemo prema glavnoj sobi sa kupaonicom. Ovdje smo uspjeli smjestiti odvojeni garderobni prostor. Kao i u preostale dvije sobe, boje su povezane tapetom, a prevladavaju smirujući zemljani tonovi. Što se tiče kupaonica, u obje smo se fokusirali na zelenu boju. U roditeljskoj kupaonici ona je provučena kroz keramiku, dok je u drugoj u zelenim tonovima vodootporna tapeta. Izgled u obje kupaonice zaokružen je profinjenim TC tipkalima, koja su se odlično uklopila uz odabrane materijale.